Izbori za članove savjeta mjesnih zajednica na području opštine Gradiška održat će se u nedjelju 15. oktobra. Ukupno 55.853 birača moći će glasati u periodu od 9 do 17 časova. Za ove izbore 20 političkih subjekata, od toga 9 političkih partija i 11 grupa građana, prijavilo je ukupno 610 kandidata. U 56 gradiških mjesnih zajednica bit će izabrano 275 članova savjeta. Glasanje će se obavljati na jedan specifičan način, znači po principu zbora građana, da bi na jednom biračkom mjestu uspjeli izbori, potrebno je tamo gdje je registrovano 1000 birača da izađe 30 birača. U mjesnim zajednicama gdje je registrovano 1000 do 3000 birača potrebno je da izađe 50 birača i u mjesnim zajednicama gdje je od 3000 do 10.000 potrebno je da izađe 75 birača. Preko 10.000 je potrebno 100 birača, ali mi nemamo takvih mjesnih zajednica. Nama je najveća mjesna zajednica Senja koja ima po zvaničnim podacima Centralne izborne komisije sa presjekom 4. septembar ima 6456 birača i tu ćemo imati na jednom biračkom mjestu 3 biračka odbora. A najmanja mjesna zajednica po broju birača Smičije sa 119 registrovanih birača. S obzirom na veliku zainteresovanost od strane kandidata i političkih subjekata, u Opštinskoj izbornoj komisiji očekuju dobru izlaznost birača na predstojeće izbore. Možda bi trebalo građanima reći da mogu glasati za onoliko kandidata koliko piše na glasačkom listiću da se u savjet mjesne zajednice bira. Znači svaki glasački listić, pored liste kandidata koja je po azbučnom redu poredana, ima i uputstvo kako glasati. Znači ako se za tu mjesnu zajednicu bira 5 članova savjeta, maksimalno za 5 može glasati. Ako glasa za više od 5, glasački listić je nevažeći, znači 5 ili manje od 5. Najviše se članova savjeta bira u mjesnoj zajednici Senja gdje je 9. Na svakom biračkom mjestu biće prisutan tročlani birački odbor i akreditovani posmatrači političkih subjekata. Niko od njih nema pravo da pomaže biračima tokom glasanja, naglašava Živkovićeva. A šta ako biračima treba pomoć? Svakako se smatra da nije u stanju da sam glasa, može imati pomagača u glasanju, ali jedan čovjek može samo jednom biraču pomoći prilikom glasanja. Zatim, ako je birač nesposoban, ne može ući na biračko mjesto, može doći ili da ga neko doveze do biračkog mjesta i lice koga je on odabrao za svog posmatrača, on će doći do biračkog odbora i od predsjednika i članova biračkog odbora dobiti glasački listić u koverti. Sa njim će izaći jedan član biračkog odbora, izvršit će ispred biračkog mjesta glasanje i ponovo staviti u kovertu glasački listić i donijeti ga do kutije i ubaciti u kutiju. Prvi preliminarni rezultati izbora za članove savjeta mjesnih zajednica na području Gradiške u manjim mjestima biće poznati već par sati nakon zatvaranja glasačkih mjesta. Zvanični rezultati mogu se očekivati u nekoliko narednih dana.